Glava 49. Za sinove Amonove ovako veli Gospod. Zar Izrael nema sinova? Zar nema nasljednika? Zašto Melhom naslijedi zemlju Gadovu? I zašto se narod njegov naseli u njegovim gradovima? Zato evo idu dani, govori Gospod, kada ću učiniti da se čuje vika ubojna u Rabatu sinova Amonovih i ona da bude gomila razvalina i sela njezina popaljena ognjem. I Izrael će obladati onima koji bjehu njim obladali, govori Gospod. Ridaj Hezebone, jer je Haj opustošen. Vičite sela Rabatska, pripašite oko sebe kostrijet, naričite i trčite oko plotova, jer će Melhom otići u ropstvo, svećenici njegovi i knezovi njegovi skupa. Što se hvališ dolinama? Rastopila se dolina tvoja, kćerko odmetnico, koja se uzdaš u blago svoje, ko bi udario name? Evo ja ću pustiti na te strah od svuda u naokolo, govori Gospod, Gospod nad vojskama, i raspršat će se svi i neće biti nikoga da sakupi bježan. Ali ću poslije povratiti roblje sinova Amonovih, govori Gospod. Za Idumeju ovako veli Gospod nad vojskama. Zar nema više mudrosti u Temanu? Nestali svijeta razumnima? Iščilje li mudrost njihova? Bježite, obratite pleći, zavrite se duboko stanovnici Dedanski, jer ću pustiti na Ezava pogibao njegovu u vrijeme kad ću ga pohoditi. Da ti dođu berači, ne bili ti ostavili pabirka, da dođu lupeži noću, ne bili odnijeli koliko im je dosta. Ali ja pretražih Ezava, otkrih potaje njegove da se ne može sakriti. Propade sjeme njegovo, braća njegova i susjedje njegovi, niko ne osta. Ostavi sirote svoje, jer ću im život sačuvati, i udovice tvoje neka se uzdaju ume. Jer ovako veli Gospod. Evo, koji ne bi trebalo da piju iz čaše, doista će piti. A ti li ćeš ostati bez kara? Nećeš ostati bez kara, neko ćeš zacijelo piti. Jer sobom se zaklinjem, govori Gospod, da će Bozra biti pustoš, rug, čudo i prokletstvo, i svi će gradovi njezini biti pustinja vječna. Čuh glas Gospoda i glasnik bi poslan k narodima da reče, skupite se i idite na nju i dignite se u boj. Jer gle, učinit ću te da budeš mali među narodima i prezren među ljudima. Obijest tvoja i ponosito srca tvojega prevari tebe koji živiš u rasjelinama kamenim i držiš se visokih humova. Da načiniš sebi gnjezdo visoko kao orao i odande ću te svaliti, govori Gospod. I zemlja će i Dumejska biti pustinja, ko prođe mimo nju, svak će se čuditi i zviždati radi svih rana njezinih. Kao kad se zatr Sodoma i Gomora i susjedstvo njihovo, veli Gospod, neće se naseliti ondje niko, niti će se baviti ondje sin čovječi. Gle kao lav izaći će, podižući se više nego Jordan na stan silnoga. Ali ću ga brzo otjerati iz te zemlje i postavit ću nad njim onoga ko je izabran. Jer ko je kao ja i ko će se prejeti sa mnom i koji će mi pastir odoljeti? Zato čujte namjeru Gospodnju što je naumio za Edomce i misli njegove što je smislio za stanovnike Temanske. Zaista najmanji iz stada razvlačit će ih, zaista će opustjeti stan s njima. Od praske padanja njihova zemlja će se tresti i vika će se njihova čuti na Crvenom moru. Gledoći će i doletjet će kao orao i raširit će krila svoja nad Bozrom i bit će srce u junaka Idumejskih kao srce u žene koja se porađa. Za Damask. Posrami se Emat i Arfad, jer ču zle glase. Rastopiše se, strah je na moru, ne može se umiriti. Damask klonu, obrati se da bježi, Drhat ga poduze, tuga i bolovi osvojiše ga kao porodilju. Kako se ne ostavi slavni grad, grad radosti moje? Zato će popadati mladići njegovi na ulicama njegovim i svi će vojnici njegovi izginuti u onaj dan, govori Gospod nad vojskama. I raspalit ću oganj na zidovima damaštanskim i proždrijet će dvore Ben-Adadove. Za Cedar i za carstva Azorska, koja razbi Nabuhodonozor car Babilonski, ovako veli Gospod. Ustanite, idite na Cedar i zatrite sinove istočne. Uzet će im šatora i stada, zavije se njihove i sudove njihove i kamile njihove oteće i vikaće na njih strašno od svuda.
bježite, selite se daleko, zavrite se duboko, stanovnici Azorski, govori Gospod, jer je Nabuhodonozor, car Babilonski, namjerio namjeru protiv vas i smislio misao protiv vas. Ustanite, idite k narodu mirnome, koji živi bez straha, govori Gospod, koji nema vrata ni prijevornica, žive sami. I kamile će njihove biti plijen, i mnoštvo stoke njihove grabež, i rasijeću ih u sve vjetrove, one što se skraja strigu, i dovešću pogibao na njih sa svih strana, govori Gospod. A Azor će biti stan zmajevski, pustinja dovijeka. Niko se neće ondje naseliti, niti će se baviti u njima sin čovječi. Riječ Gospodnja koja dođe Jeremiji proroku za Elam u početku carovanja Sedecije, cara Judina, govoreći. Ovako veli Gospod nad vojskama. Evo ja ću slomiti luk Elamu, glavnu silu njegovu. I dovešću na Elam četiri vjetra s četiri kraja nebesa i u sve te vjetrove rasijaću ih, tako da neće biti naroda kuda neće otići prognanici elamski. I uplašit ću Elamce pred neprijateljima njihovim i pred onima koji traže dušu njihovu. I pustit ću zlo na njih, žestinu gnjeva svojega, govori Gospod. I pustit ću za njima mač, dokle ih ne zatrem. I namjestit ću prijesto svoj u Elamu i istrijebit ću odande cara i knezove, govori Gospod. Ali u posljednje vrijeme povratit ću roblje Elamsko, govori Gospod.